Stižu li nam policajci na konjima kako priželjkuje Domovinski pokret? Trebamo li se početi brinuti zbog turbulencija u avionima? I što će studenti na Yale-u učiti na posebnom kolegiju o Beyoncé? Sve bitno u rengenu dana Petra Panjkote. Ustaj. 4000 zdravstvenih djelatnika, radiolozi, laboranti i vozači saniteta štrajkaju već drugi dan i ne planiraju stati dok im se ne povećaju osnovice plaća za najmanje 20%. Organizatori štrajka, sindikat Zajedno, kažu da se rade samo hitni slučajevi, a ne shvatili ih Vili Beroš ozbiljno, sutra možda neće ni to. Nadamo se da će nas ministarstvo pozvati na razgovore, jer nije nikomu interesu štrajk, pogotovo ne pacijentima. Hoćemo li uskoro u Hrvatskoj gledati policajce na konjima? Konjičku postrojbu u MUP-u predlaže DP-ov ministar poljoprivrede Josip Dabro, koji je zamislio da ih se stavi na granice i da za njih neće trebati ni budžet, ni obuka, jer ima dovoljno policajaca koji su alkari ili jahači lipicanera. Računa na 15 konja i brzu realizaciju. Ne bi očuvali javni red i mir, ne bi ih slali negdje na nekakve prosvjede, na nekakve nogometne utakmice. Ne, znači ovi konji s kojima Hrvatska raspolaže, govorim sad o Ergeli, Đakovo, Lipi i Alkarskoj Ergeli, to su isključivo konji koji ne bi se koristili za ulice, nego za nadzor državne granice. Vlasnik agencije za uvoz radne snage u Hrvatsku, 31-godišnji Nepalac, optužen je za silovanje sunarodnjakinje kojoj je obećao posao. Čim je žena došla u Hrvatsku krajem 2022. odveo ju je u stan na nepoznatoj adresi gdje ju je 2 tjedna držao zatočenu i silovao gotovo svaki dan. Ujedno je uzeo 13.000 eura koje mu je njezina obitelj uplatila za 7 radnih dozvola koje nikad nisu dobili. Najmanje 35 ljudi je poginulo, a 45 je ozlijeđeno kada se 62-godišnji manijak krenuo terencem zabijati u rekreativce na stazi oko stadiona u gradu Zhuhaiju na jugu Kine. Pokušao je pobjeći s mjesta zločina, a i samog sebe je teško ozlijedio prije nego što ga je policija uhvatila. 11 osoba lakše je ozlijeđeno kada su Lufthansin let iz Buenos Airesa za Frankfurt pogodile jake turbulencije iznad Atlantika. Kako je priopćila aviokompanija, na letu je bilo 348 putnika i članova posade, a sigurnost leta ni u jednom trenutku nije bila ugrožena. U Rusiji više ne smijete promovirati život bez djece. Da, zbog demografske krize i obrane famoznih tradicionalnih vrijednosti, ruski parlament je odlučio zabraniti da se u medijima, na filmu ili u reklamama promiče život bez djece. Kazne idu od 4 do 47.000 eura. Sveučilište Yale dogodine uvodi novi kolegij u sklopu kojeg će studenti proučavati karijeru pop zvijezde Beyoncé. U objavi uglednog sveučilišta piše da će kolegij studentima omogućiti da dublje proniknu u umjetnički genij pjevačice s rekordnih 99 nominacija za nagradu Grammy. Nije Beyoncé prva. Na nekim američkim faksevima već se proučavaju utjecaj i ostavština glazbenika, među njima Boba Dylana, Taylor Swift i Lady Gaga. Mislav Oršić izbačen je iz momčadi Trabzonspora. Turski mediji pišu da trener nije bio zadovoljan performansom hrvatskog reprezentativca na treninzima. Posljednju utakmicu odigrao je prije mjesec i pol dana, pa se Dinamovim navijačima odmah vratila nada da bi se Oršić mogao vratiti na Maksimir. Trenutno trenira s reprezentacijom. On će sigurno morati vrlo brzo reagirati i u zimu tražiti novi klub ako želi ostati u krugu i reprezentacija, ako želi igrati, a Oršić želi igrati. I T-Rex nosi božićni džemper. Ako ste mislili da su muzeji izuzeti od predbožićne groznice, evo scena iz Londonskog prirodoslovnog muzeja. Najmanje vune potrošilo se, naravno, na kratke ruke najstrašnijeg od svih dinosaura, a za glavu je dobio kapu Djeda Mraza. Za kraj smo vam ostavili malo marijačija. Pardon, ne malo, nego rekordno puno. U centru glavnog grada Meksika skupilo ih se više od 1100 kako bi zajedno zasvirali za Guinnessovu knjigu rekorda. Dosadašnji rekord, naravno postavljen u Meksiku, držalo je njih 700.